jasni, kako sve velike institucije imaju svoje izaslanike, ja sam danas izaslanik ravnatelja BOK festa, gospodina Navojca, koji evo u Zagrebu, nažalost, odmara sa jednom vrlo kvalitetnom upalom pluća. Pa vas on pozdravlja, ispričava se, ali ništa ne brinite, bit će sve u redu. Ja sam toliko puta bio u ovom vašem lijepom gradu, da toliko puta sam sudjelovao ovdje, dolazio sa predstavama, bez predstava, proveo toliko lijepih dana, još ljepših noći, da se stvarno osjećam ovdje kao doma i svaki put kad dolazim u Bjelovar, zaista bez ikakvih kurtoazija, to mnogi znaju, dolazim zaista kao da dolazim kod svoje kuće, pa od srca iskreno zahvalim. Događanja na koja glumci i ostali umjetnici vrlo rado dolaze, kao i na još neke, mi ih volimo zvati bratske festivale. To su i naši glumci u Zagvozdu i filmski festival u Orašju koji je osnovao i vodio godinama Ivo Gregurević i glumački festival u Krapini koji vodi Adam Končić, a zajedničko svim tim festivalima je dakle da su glumci koji su potekli iz tih mjesta doveli svoje kolege i ostale umjetnike i napravili uz pomoć grada, uz pomoć domaćih ljudi, dakle, rukovodstava tih gradova, dakle, napravili su jedan lijepi događaj, jednu lijepu plovidbu i evo, svi skupa plovimo zajedno već godinama uspješno i donosimo veselje i umjeteonstvo u te naše domicilne grade. U Bjelovaru, evo, već 20 godina, pa evo, koristim tu priliku da vam zaista od srca čestitam svima koji su na bilo koji način pomogli da ta plovidba i da to sve, ta ljepota traje već ovih 20 godina. Kao i proteklih godina, pogotovo nakon ove korone, ovo je sada jedna sasvim druga situacija, vjerujem i za vas publiku, a za nas glumce pogotovo kad je dvorana puna, a ne kao u ovim vremenima zadnje dvije godine kad je bilo po 20 i 30 ljudi. Vidimo se, evo, već sutra što se mene tiče, jer, evo, vjerovali ili ne, sutra u predstavi, jel tako, Zorane glumi jedan jako poznati glumac, Vedran Likota. Dođe. Otvoren je BOK fest, otvoren je BOK fest, po ne znam koji puta po redu, otvoren je BOK fest, mjau. Matijaš. Marica obesila.
poslije bedosti. To valja! Šajci! A koliko 50 bi imeti šteli? Na 303 listovite! A, pet! Aaaa!